Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Dugo Selo obilježava svoj dan. Povodom toga održana je svečana sjednica na kojoj su nazočili gradonačelnik Dugog Sela Nenad Panjan te predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. U ime Zagrebačke županije svečanost je nazočio zamjenik župana Ervin Kolarec. U gradskoj sportskoj dvorani Dugo Selo, povodom Dana grada, održana je svečana sjednica gradskog vijeća, a prije početka sjednice položeni su vijenci u čast poginulim braniteljima. Drago mi je i zadovoljstvo mi je biti danas u Dugom Selu ispred Zagrebačke županije, ali kao izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, svim žiteljima Dugog Sela želim čestitati njihov dan. Razvidno je i vidljivo da Zagrebačka županija snažno podupire Dugo Selo kao i sve ostale gradove i općine koje djeluju na području Zagrebačke županije. U svim važnim i bitnim projektima sudjeluje sa financijskim sredstvima Zagrebačka županija, jer cilj nam je napraviti što više kvalitetnih i dobrih stvari koje će onda koristiti našim građanima. Proslavu Dana grada obilježit će i Dugoselska fišijada, a održat će se i bogat glazbeni program. Za sve one željne sportske rekreacije sljedeće nedjelje bit će tu i tradicionalni martinski polumaraton u organizaciji atletskog kluba Martin Dugo Selo. Istaknuti su i ciljevi unapređenja infrastrukture te povezivanje Dugog Sela sa susjednim općinama. Prije svega zajedništvom možemo dalje. Županija pomaže, županija treću školu mora napraviti. Mi već imamo otkupljivanje zemlje za četvrtu. Rugica nam je odmah ispod, moramo se spojiti nogostup. Brdsko mi je odmah tam lijevo, istok županije je bio godinama zanemaren. Na svečanoj sjednici dodijeljene su i brojne nagrade za postignuća u brojnim područjima, od proizvodnje do umjetnosti te sporta. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović pojasnio je što misli o razvoju i ulaganjima u Dugom Selu. O što vi radite posao, radite ga dobro, radite ga odgovorno, ljudi to vide, i koristite svaki euro iz europskih fondova, držite do toga da ih koristite na pošten način, kak treba već, da odolite izazovima kojima nažalost mnogi podliježu, tako je to, i da iskoristite svaki euro koji Europska unija pruža Hrvatskoj u ovom trenutku i u ovoj fazi našeg društveno-političkog razvoja. Načinom obilježavanja ovog dana pokazuje se koliko je stanovnicima Dugog Sela stalo do vlastitog grada, a brojnim priznanjima sami grad pokazuje koliko je i njemu stalo do vlastitih stanovnika. U hotelu Zonar u Zagrebu održana je šesta konferencija Eurotransformacija, a raspravljalo se o prvoj godini s eurom kao novom valutom, financijama u 2024. godini te cijenama nekretnina. Konferencija Eurotransformacija održana je u hotelu. Riječ je o događaju na kojem se nastoji dati odgovore na pitanja vezana uz uvođenje eura, poskupljenje kredita te inflaciju. Pa u smislu kamatne stope, kako će se taj rast kamata u Europi preljevati na nas, zašto se još taj rast kamata nije prelio na nas, zašto smo u tom dijelu zašto smo u tom dijelu povoljni. I u tom smislu ćemo isto spomenuti da je euro imao nekakve efekte u tom smislu na Hrvatsku. Mi smo sad u situaciji da je inflacija visoka, da kamatne stope rastu, međutim mi kao mala zemlja koja je uvela euro smo sad zahvaljujući euru zaštićeni. I u tom smislu ću spomenuti koristi koje je euro u ovom konkretnom trenutku donio Hrvatsku. Ulazak u eurozonu potaknuo je i rast cijena stanova i kuća, koje su zahvaljujući visokoj potražnji i navici domaćeg stanovništva da štedi u nekretninama narasle i po stopama od 20%. Čini se kako cijene nekretnina neće značajnije padati u nadolazećem razdoblju. Pa što se tiče cijena nekretnina, to naravno ovisi o odnosima ponude i potražnje. Sada je situacija tako da u Hrvatskoj potražnje dalje postoji, tako da ne vidimo još taj trend pada cijena nekretnina. Međutim, ono što vidimo je da se broj transakcija na tržištu smanjuje, ali tako da nije takav više pritisak na cijene kako je bio prije. Ali ne vidimo još uvijek nikakve fundamentalne razloge da cijene počnu značajnije padati. Panelom eksplozija cijena nekretnina u Hrvatskoj, gdje je kraj skupoći, nastojalo se razjasniti hoće li se rast cijena nastaviti na razini cijele Hrvatske, hoće li se uvesti porez na nekretnine i što je ulazak u eurozonu značio za tržište. Uvođenje eura bilo je veoma izazovno razdoblje za Republiku Hrvatsku. Samo bih rekao da je Hrvatska uspješno završila proces uvođenja eura, unatoč svim izazovima koji su bili pred nama.
proces koji je Hrvatska prolazila je bio puno teži nego proces koji su prolazile zemlje u prošlosti, zato što smo broj uvjeta i težina tih uvjeta bili puno teži u našem slučaju, tako da je ovo dobra priča, iako je inflacija ono što je globalni fenomen trenutno i u tom trenutku smo mi uveli euro, unatoč tome ipak su ti benefiti eura puno značajniji nego ti nekakvi negativni stvari. Europska središnja banka stezanjem monetarne politike i podizanjem referentnih kamatnih stopa nastoji smanjiti kamate, te se tako u novoj godini može očekivati skuplje financiranje i pooštravanje uvjeta za kreditiranje. Jedan od najvećih problema za građane predstavlja cijena hrane. Početkom veljače ove godine smo u ovom ciklusu otvorili temu cijena hrane u vrijeme najveće inflacije na prehrambene proizvode koje je Hrvatska ali i Europa doživjela. Nerijetko su proizvodi poskupljivali više od 50%, ali smo zahvaljujući znalcima imali sjajnu diskusiju iz koje je bilo jasno da su cijene hrane izazov za iduće desetljeće. Ovakvi paneli od velike su važnosti jer upućuju javnost u financijska pitanja poput cijena nekretnina te financija u nadolazećim godinama. Kako bi se potaknuo poduzetnički duh od najranije dobi, grad Jastrebarsko otkupio je priručnik za mlade poduzetnike i podijelio ih učenicima viših razreda osnovnih škola. Cilj je učenike naučiti financijskoj pismenosti, ali i probuditi u njima želju za poduzetništvom. Tko tvrdi da je učenje o poduzetništvu i poduzetničkim idejama presloženo za učenike šestih razreda, nije imao prilike upoznati sadašnje generacije osnovnoškolaca iz grada Jastrebarskog. Od najranije dobi on je učio o gospodarskim temama. Od sada će uz pomoć priručnika za mlade poduzetnike kojim je grad Jastrebarsko donirao, moći još više produbiti svoja poduzetnička znanja i vještine. Budući da je poduzetništvo jedna od međupredmetnih tema koja se nalazi u kurikulima svih odgojno-obrazovnih predmeta u osnovnoj školi i nastavnici, neovisno o tome koji predmet predaju, zapravo su dužni elemente poduzetništva implementirati u svoju nastavu. Naravno, tu dolazimo do onoga da oni za to nisu educirani. A educirati će ih se o mnogim temama iz poduzetničke djelatnosti. Tu su radionice kroz koje djeca imaju mogućnost financijski se opismeniti u smislu da barataju pojmom budžetiranja, da barataju upravljanjem vremenom, dakle radionice upravljanja vremenom. To su sve radionice koje su i nama odraslima vrlo, vrlo korisne. Korisne će osim samoj djeci biti i učiteljima koji o poduzetništvu, osim ako nisu ekonomskog obrazovanja, vrlo malo znaju. To su jedni novi nastavni materijali, tako da učitelji neće morati tražiti dodatne materijale, bilo po internetu, bilo iz nekih drugih izvora, nego će imati priručnik koji će im pomoći u pripremanju tih sadržaja. Tako da će im to olakšati posao, dati nove ideje. O poduzetničkim idejama Magdalena nije imala previše prilika naučiti, ali je po prirodi znatiželjna, što i preduvjet za postati uspješnom poduzetnicom. Pa jednog dana ću možda više naučiti za novi posao i danas više pripremate za odrastanje, za srednje škole, za fakultete i to. Ova inovativna akcija nije prva u gradu Jastrebarskom. Natrag dvije godine, evo samo ću to istaknuti, proveli smo dva projekta na koje smo jako ponosni. To je Sa STEM-om rastemo. To je projekat koji je osmislilo i provodilo društvo Naša djeca Jastrebarsko s podršku grada Jastrebarskog, gdje smo zapravo obišli s tim projektom cijelu Hrvatsku i promovirali to STEM područje i drugačiji način razmišljanja i pristupa obrazovanju u osnovnoj školi. Drugi projekt na koji smo isto tako jako ponosni je projekt koji provodimo unatrag dvije godine sa našom srednjom školom, gdje smo se zajedno u suradnji sa srednjom školom izborili za uvođenje novog smjera logističari. Osim što je cilj usvojiti znanja iz poduzetničkog svijeta, urednica priručnika je naglasila kako je ovakva vrsta literature učenicima i učenicama od velike pomoći u svakodnevnom životu, jer im pruža znanja o svojim jakim i slabim stranama, pisanju životopisa, budžetiranju, te ostalim vještinama bitnim za snalaženje u današnjem svijetu. Grad Popovača po treći put ove godine objavio javni poziv za potpore u poljoprivredi. Prijave se zaprimaju do 16. studenog, a lokalni se proizvođači ovoga puta mogu javiti na 11 mjera. Grad Popovača objavio je javni poziv za potpore u poljoprivredi. Nastavak je to kontinuirane prakse kojom se želi pomoći lokalnim proizvođačima voća, povrća, cvijeća i vinove loze,
ali i ratarima, stočarima te pčelarima. Grad Popovača je ove godine za pomoć u subvenciji poljoprivrede izdvojila 60.000 eura koje se raspoređuje kroz 13 grana, odnosno 13 subvencija. Te subvencije se raspisuju kroz 3 javna poziva i sada u 11. mjesecu imamo raspisan natječaj za ratarsku proizvodnju, za pčelarstvo i stočarstvo. Dakle, svaka grana se može javiti na svoj vid poticaja. Poticaji se razlikuju od onih koji su na županijskoj razini, tako da pokrijemo čim veći krug troškova poljoprivrednicima. Sva dokumentacija vezana uz prijavu na spomenuti javni poziv dostupna je na mrežnim stranicama grada. Molimo sve poljoprivrednike da na web stranicama grada Popovače pod javnim pozivima prouče dokumentaciju koju je potrebno predati kako ne bi bilo naknadnih popunjavanja ili nepotpunih prijava koje onda mi ne možemo procesuirati i zaprimiti i onda nam to stvara probleme. Isto tako valja naglasiti da je ovaj plan donesen od 2022. do 2025. usuglašen sa Ministarstvom poljoprivrede, dakle program nam je odobren i uz svaku prijavu se mora pravdati trošak prikazom računa. Znači ne morate biti u sustavu PDV-a da bi donijeli račun, račun je samo potvrda za nas da ste vi taj trošak i napravili za to što tvrdite da ste napravili. Iako iznosi potpora nisu veliki, popovački su prijavitelji zadovoljni. Svi pčelari iz naše udruge imaju pravo na prijavu za očuvanje pčelinjeg fonda. Koliko god dobili novaca od grada, od županije, od države, nikad nije dosta za uvijek fali. Tako da smo i zadovoljni sa ovim što će grad Popovača izdvojiti za pčelare. Osim hladnokrvnjaka, konja, znači imamo nešto i krava, tako da ću se sigurno javiti i na mjeru za prirodan pripust i krava i konja. A s obzirom da se obrađuje i dosta zemljišta, znači neophodna je kalcizacija tla, analiza tla. Mi u vinarskom sektoru zapravo najviše gledamo mjere kalcifikacije, nabave loznih cijepova, iako ne možemo isfinancirati nekakvu veliku sadnju, ali možda čak najviše i kao moralna potpora za očuvanje autohtone sorte i kao jedna neka podrška grada da misli na nas, evo, najviše to. Sama procedura prijave nije komplicirana, no brigu treba voditi o samom zaprimanju, koje je moguće do 16. studenoga. Na aktualnom satu posljednja sjednica Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije uz pitanja vijećnika vezana uz projekte obnove na području županije, kontejnerska naselja i početak rada Doma za starije osobe u Kutini, postavljeno je pitanje o privlačenju liječnika i medicinskog osoblja u Sisačko-moslavačku županiju. Jer, iako je to problem prisutan u cijeloj Hrvatskoj, u Sisačko-moslavačkoj županiji on je još izraženiji. Nedostatak medicinskog kadra na području Sisačko-moslavačke županije prisutan je ne samo u primarnoj, već i sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti. Što županija čini kako bi se on ublažio, zanima i vijećnike u Županijskoj skupštini. Vidimo, slušamo, gledamo koliko je puno sredstava uloženo u obnovu i izgradnju ambulanata, domova zdravlja, bolnica, lječilišta, u nabavku nove moderne opreme, obrazovanja. Međutim, i dalje se osjeti da nema dovoljno liječnika. Osjeti se po listama čekanja. Zanima me kako ćemo doskočiti tome, to je problem Hrvatske, nije samo naš. Županija stvara jedan potpuno novi i veći stambeni fond koji će se nakon što završi potreba za smještajem ljudi koji su stradali u potresu dati na raspolaganje našim stručnjacima pa tako i liječnicima gdje će to biti jedna od mjera za one liječnike koje očekujemo da će doći živjeti na ovo naše područje. Mi danas i sada imamo suradnju sa ruralnim područjima i sa našim općinama u ruralnom području koji ili daju stanove, tako imamo evo našu općinu Dvor koja je dala svoj stan liječnici koja je došla raditi i živjeti na područje Dvora, ali imamo tako i
sa nekim drugim općinama koje sufinanciraju plaće liječnika. To je put kako privući liječnike na ovo područje, istakla je pročelnica Ljubešić. Mi u županije pozivamo i općine i gradove da pronađu sredstva kako bi sufinanciranjem i kroz mjere sufinanciranja plaće liječnika privukli mladi kadar. Ono što znamo je za dovršetak autoceste i blizina Zagreba sigurno će biti povod da se liječnici dođu ovdje zaposliti i da dođu raditi u zgrade koje će biti potpuno nove, obnovljene sa potpuno novom opremom. Upravo to su najjači aduti kojima želimo na ovo područje privući mlade i ambiciozne liječnike, zaključila je pročelnica. Povodom provedbe projekta usmjerenog promoviranju i razvoju volonterstva na području Republike Hrvatske u 2023. u Bjelovaru je održana konferencija za medije na temu Lokalni volonterski centar Udruge tjelesnih invalida Bjelovar. U modernom društvu volonterski angažman potiče se i vrednuje kao jedan od ključnih pokretača razvoja socijalnog kapitala, a volonteri imaju neprocjenjivu ulogu u oblikovanju kohezivnog i stabilnog društvenog okruženja. Volontirati se može i u različitim granama koje nisu isključivo vezane uz vlastitu struku, ali volontiranje doprinosi samom volonteru u vidu osobnog rasta, razvoja socijalnih vještina te aktivnog društvenog djelovanja. Jedini preduvjet za volontiranje kojeg moramo imati je dobra volja. Volontiranje dakle ne poznaje niti gornju dobnu granicu, niti status zaposlen, nezaposlen, niti spol, niti akademski stupanj obrazovanja. Dakle, samo naša dobra volja i želja da nekom pripomognemo i ostvarimo sebe u cijelosti. Dakle, prije svega moramo imati motivaciju za volontiranje. A o programu volontera koji već 8 godina provodi Udruga tjelesnih invalida Bjelovar govorilo se na konferenciji za medije održanoj u Bjelovaru. Kroz to vrijeme smo skupili poprilično iskustvo o tome kako i šta raditi. Ne radimo one stvari za koje smo procijenili da nisu volonterske, ako su u pitanju malo teže procedure sa našim članovima i tako dalje, ali tamo gdje oni mogu doći do punog izražaja u organizaciji zabava, nekih događaja, recimo tiskovne konferencije, putovanja i tako dalje, gdje nema prevelike odgovornosti, tamo su svakako dobro došli i oni se tu i dobro iskazuju. Prošlogodišnji izvještaj govori, koji je na web stranici, da smo lani imali 31 volontera i da smo ostvarili 2184 sata volontiranja. Treba reći kako se lokalni volonterski centar provodi kroz nekoliko programa i aktivnosti. Fizičke usluge za one koji imaju fizičku snagu u tom trenutku biti koristan za nekog našeg člana. Socijalne, dakle to je da se pomogne u šetnji, odlasku doktoru, prevesti, otići na zabavu, otići na kavu, biti u toj socijalnoj komponenti. Intelektualne, dakle ako osobi treba pripomoć na računalu, na mreži, konektiranje na neke portale koji su važni za bolest, za ugovaranje doktora itd. Pa da ne kažem i lagano poučavanje novim tehnologijama ako se ima vremena i volje. I administrativne, da se dakle dio administracije koje naš korisnik treba raditi, da to netko za njega odradi po njegovim uputama. Ovogodišnji program volontiranja počeo je 1. svibnja i trajaće godinu dana. Vrijednost projekta je 9.000 eura, a financira se sredstvima Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Slijedi pregled kratkih vijesti. Grad Jastrebarsko nastavlja s uređenjem perivoja dvorca Erdedi, a u sklopu revitalizacije obnovit će se i šetnica Bijelog bora. Prve aktivnosti uklanjanja dotrajalih borova te uklanjanja bolesnih i oštećenih stabala su započele, a uskoro će se zamijeniti novim sadnicama. Na otocima Parkovnog jezerca također se predviđa uklanjanje bolesnih i oštećenih stabala uz nadomjesnu sadnju te orezivanje krošnji stabala koja se zadržavaju. U sklopu radova uredit će se pješačka staza uz južnu granicu parka te travnjaci. Svi radovi se provode u koordinaciji sa stručnom tvrtkom, u stručni nadzor ovlaštenog krajobraznog arhitekta Roberta Dujića.
Ovo zeleno srce Jastrebarskog i omiljeno mjesto svih Jaskanaca zaštićen je spomenik vrtne arhitekture s gotovo 40 različitih biljnih vrsta i oko 1000 primjeraka, a u njegovo održavanje i obnovu kontinuirano se ulaže. Za mnoge on je raskidivo povezan s djetinjstvom, mladošću i prvim ljubavima. Naime, on je duša i biser grada Jastrebarskog koji polako iz dana u dan ponovo poprima novi stari sjaj na ponos svih Jaskanaca. Za ovaj projekt ostvareno su financiranje iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u iznosu od 398.168 eura i 43 centa, što čini ukupno 77,81% iznosa, dok će ostatak osigurati grad Jastrebarsko. Vodstvo općine Lipovljani i ove godine nastavlja s praksom dodjele božićnica, to jest jednokratnih novčanih pomoći uoči nadolazećih božićnih blagdana umirovljenicima s područja općine. Pravo na božićnicu imaju korisnici starosnih, prijevremenih, starosnih, obiteljskih, invalidskih mirovina i nacionalne naknade, čije mirovine ne prelaze 332 eura. Iznos božićnice u Lipovljanima ove će godine biti nešto veći nego prošle godine, te će iznositi od 35 do 50 eura. Oni s mirovinom do 199 eura i 99 centa dobit će božićnicu od 50 eura, a oni s mirovinom od 200 do 332 eura dobit će božićnicu u visini od 35 eura. Pravo na božićnicu u općini Lipovljani imaju i osobe bez prihoda, a koje su starije od 65 godina. Iz općine Lipovljani napomenuli su kako oni koji su božićnice ostvarili prethodnih godina ne moraju ponovno dostavljati zahtjev za njihovu isplatu, jer ih općina ima u svom sustavu, već moraju dostaviti samo potvrdu o visini isplaćene mirovine u listopadu ove godine. Oni koji do sada nisu podnosili zahtjev za isplatu božićnice, njega trebaju dostaviti na mail opcina@lipovljani.hr ili u jedinstveni upravni odjel općine, i to u razdoblju od 13. do 22. studenog ove godine u vremenu od 8.30 do 10.30. Iz Sisačko-moslavačke županije priopćili su kako je nastavljeno opremanje Sisačke opće bolnice dr. Ivo Perišić najmodernijom opremom koju je županija nabavila za županijski zdravstveni sustav u vrijednosti 7,8 milijuna eura. Nabavljenu opremu koristit će ustanove čije se zgrade obnavljaju nakon potresa, a jedan dio nabavljene opreme već je instaliran i pušten u rad. U odjelu za otorinolaringologiju i oralnu kirurgiju postavljena je oral radna jedinica, kabina za audiometriju i dijagnostički audiometar. U službi za kirurgiju postavljeni su novi kreveti, aspirator, EKG aparat i sjedeća kolica za transport pacijenata, dok je odjel za anesteziologiju, reanimatologiju i intenzivnu medicinu bogatiji za anesteziološki aparat i kolica za reanimaciju s pripadajućom opremom. Prije dva mjeseca opremljena je i modernizirana jedinica intenzivnog liječenja, čime je učinjen veliki iskorak u kvaliteti pružanja intenzivnog liječenja i skrbi stanovnicima Sisačko-moslavačke županije. Nova oprema je samo dio ulaganja u zdravstveni sustav Sisačko-moslavačke županije, a nakon obnove bolničkih zgrada, opća bolnica dr. Ivo Perišić bit će jedna od najbolje opremljenih bolnica u Hrvatskoj. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak vikenda.